Kao što su već moji prethodnici rekli, imali smo sastanak jutros sa gradonačelnikom i njegovim suradnicima. Na kom smo sastanku upoznali gradonačelnika sa novim zakonom i programom mjera i našim stavom da ćemo do kraja listopada i početka studenog nastojati sve naše sugrađane koji su u ovom trenutku u kontejnerima zbrinuti temeljem jednog od 11 modela stambenog zbrinjavanja, uključujući i izgradnju zamjenskih kuća, konstrukcijsku i nekonstrukcijsku obnovu ili kad je u pitanju status 27 obitelji koje ste malo prije čuli da se su trenutno u kontejnerima kroz nabavu montažnih kuća koje će svakako biti u energetskom smislu prikladnije i oni bi mogli biti privremeno rješenje dok se njihove kuće ne izgrade. Predsjednika Stožera civilne zaštite, nerješeni imovinsko-pravni odnosi, nesređeni imovinsko-pravni odnosi bili su jedna od pretpostavki i prepreka u realizaciji obnove tih kuća. U tom smislu zakon kojega ćemo, ja se nadam, koji tako usvojiti, nadilazi i omogućit će tim ljudima rješavanje, neovisno o tome što nisu upisani kao vlasnici, niti imaju mogućnost prema sadašnjem zakonu uključivanja u potpunu obnovu. Želim se zahvaliti potpredsjedniku Vlade i ministru gospodinu Bačiću na današnjem dolasku. Od ranoga jutra smo krenuli sa radnim sastankom gdje smo prvenstveno definirali postojeću situaciju i nadolazeće nam korake oko ljudi koji su na području Velike Gorice stradali u petrinjskom potresu, definirali rokove. Nakon toga smo obišli obitelj u Mraclinu gdje je gotovo kuća pred samim završetkom i gdje će u mjesecu ožujku ta obitelj ući ponovno, hvala Bogu, u svoju kuću i u svoj dom. Vidljiv je jedan napredak, izražavamo zadovoljstvo nakon svega što smo čuli i vidjeli i očekujemo da ono što je najbitnije, 27 obitelji koji su danas, neki su u kontejnerima u Velikoj Gorici, budu do ove zime u čvrstim objektima na načine koje ćemo u svim onim modelima koji su nam sada u velikoj i širokoj lepezi ponuđeni definirati upravo sa njima.